Nacio Dinamova, kakav dan, prijatelji moji. Nećete vjerovati što je upravo eksplodiralo iza kulisa našeg slavnog Dinama. Pravi preokret, od onih od kojih svakome padne vilica i grickaju se nokti. Ozbiljno. Kuća se srušila i čini se da počinje nova era, možda brže nego što smo zamišljali. Zadržite uzbuđenje, jer ću vam sve detaljno ispričati, ali prije toga, ako ste Dinamovac srcem, dušom i svime ostalim i želite biti u toku sa svime, apsolutno svime što se događa u našem voljenom klubu, odmah se pretplatite na kanal, aktivirajte zvonce da ništa ne propustite, jer današnja bomba je od onih koje tresu tlo pod nogama. Dakle, idemo jer Maksimir gori, a nije zbog baklji. Pogledajte samo razmjere potresa. Jednostavno 3 igrača koja su obilježila jednu eru i bili ključni dijelovi naših rezultata posljednjih sezona, oprostili su se od kluba u jednom danu. Da, dobro ste čuli. Bruno Petković, Marko Pjaca i Martin Baturina više ne nose sveti dres Dinama. Davorin Olivari, renomirani novinar, komentirao je u Sportskom jutru da se ne sjeća tako utjecajnog dana, s odlaskom 3 igrača takvog kalibra odjednom. Unatoč šoku, spomenuo je da su se posljednjih tjedana već šuškale glasine, pa to nije bilo potpuno iznenađenje za one koji pažljivo prate. Ali, budimo iskreni, vidjeti da se to ostvaruje je sasvim druga priča, zar ne? Kao da su nam otkinuli komad našeg plavog srca. Ostajemo ovdje razmišljajući o svim trenucima, golovima, pobjedama. Da, nedostajaće. Ali je li to za veće dobro? I čini se da je Zvonimir Boban odlučio preuzeti svu odgovornost i stvoriti potpuno novi Dinamo, počevši praktički od nule. Ideja je izgraditi modernu momčad, a ta tranzicija, koja se trebala dogoditi postupno tijekom 2-3 godine, nije se dogodila. Dakle, Boban je, s hrabrošću koju poznajemo, odlučio da je vrijeme da se to presječe i učini sve odjednom. Olivari je čak situaciju usporedio s obnovom stadiona Maksimir. Prvo sve srušimo da bismo onda izgradili nešto novo i spektakularno. To je hrabar put, bez sumnje, a za nas navijače je šok vidjeti toliko važnih igrača prve momčadi kako odlaze. Ali ako je to za modernizaciju i jačanje Dinama, neka bude. Nada je da će ova rekonstrukcija u budućnosti donijeti još slađe plodove. Ali Dinamo ne živi samo od oproštaja, dragi moji. Tomislav Juranović, još jedan sjajan novinar, donio je svježe vijesti o dolascima. Potvrdio je da su sinoć kasno zaključena 2 transfera. Pripremite se za povratak Gabriela Vidovića i dolazak Matea Pereza Vinlöva, obojica iz Bayerna iz Münchena. O Vidoviću smo već čuli neke glasine posljednjih dana, ali Vinlöv je bila novost koja se iznenada pojavila. On je Peruanac sa švedskom putovnicom, bio je na posudbi u Austriji i Beč, a Boban u ovom dečku vidi ogroman potencijal. Planirano je da odmah dođe kao starter, a klub još uvijek traži iskusnije ime za njegovu zamjenu. A što se tiče Borne Sose, čini se da se njegova plaća ne uklapa u nove financijske standarde koje je postavio Boban, pa se taj povratak za sada čini težim. Šteta, ali to je dio nove filozofije čvrstog stajanja na zemlji. I kretanje, tu ne staje, vidite, čišćenje tek počinje. Još uvijek trebamo riješiti situaciju s drugim igračima. Kanga i Emae, na primjer, na izlaznim su vratima. Imaju visoke ugovore i, budimo iskreni, nisu toliko pokazali na terenu da bi opravdali ulaganje. Budući da obojica imaju dugoročne ugovore, sporazumni raskid čini se malo vjerojatnim. Pronaći klubove voljne preuzeti njihove plaće pravi je izazov. Možda će doći do neke vrste posudbe gdje bi Dinamo i dalje plaćao dio njihove plaće. Ali očekuje se da će njih dvojica, a možda i Kordoba, napustiti klub do kraja prijelaznog roka. I naravno, još uvijek smo u potrazi za desnim bekom, a ime koje se najviše spominje je Valinčić. Glavna ideja, prema Olivariju, jest da do 28. lipnja, kada počinje drugi dio priprema, novi trener Mario Kovačević već ima praktički cijelu momčad formiranu. To je velika novost, jer je prije momčad bila kompletna tek tamo negdje u kolovozu. Sada se formiranje radi za jučer. Još uvijek su na oku 1 ili 2 napadača da zaokruže paket. S Valinčićem i još jednim lijevim bekom imali bismo potpuno obnovljeni Dinamo. Navijači ne trebaju tugovati zbog odlazaka, jer se gradi novi Dinamo, jednako jak i konkurentan, koji će nastaviti biti na vrhu hrvatskog nogometa.
Boban je došao, podržao trenera i novog šefa omladinske škole i provodi promjene koje su se trebale dogoditi prije otprilike 3 do 5 godina. Rade na novom statutu i novim izborima, odnosno, to su duboke i strukturne promjene u našem voljenom klubu. Neka dođe ova novo doba,